Što se tiče migrantske situacije, mi to vrlo transparentno svih ovih godina komuniciramo, kao što smo već i komunicirali da je ove godine povećan broj ilegalnih, odnosno nezakonitih prelazaka hrvatske granice, negdje 29.500 ove godine, što je negdje oko 170% više nego što je bilo prošle godine. Međutim, tih 29.500 se ne radi nužno od 29.500 ljudi, jer se bilježi svako postupanje. Kao što vam je poznato, neki migranti i po 10 i po 20 puta pokušavaju nezakonito prijeći i sve se to zbraja u taj broj, ali je činjenica da je povećan broj, da je povećan broj iskazivanja namjera za azilom u Hrvatskoj, što je naravno i zbog činjenice, jer danas zapravo od 1. siječnja onaj ko podnese zahtjev za azilom u Hrvatsku je praktički podnio zahtjev za azil u Schengensko područje i u tom smislu je Hrvatska danas atraktivnija za podnošenje tih zahtjeva. Međutim, i dalje ostaje činjenica da najveći broj tih ljudi koji iskažu namjeru za azilom u roku od nekoliko dana napuste Hrvatsku. Oni kao sada već registrirani i u europskim bazama podataka migranti, odnosno podnositelji zahtjeva, imaju sukladno europskim propisima pravo na slobodu kretanja i oni to pravo koriste.